Ovo je iskrena priča o našem odlasku sa Balkana, točnije Hrvatske, i da li nam se to sve isplatilo. Ovo ne znaju ni naši roditelji, tako da će i oni po prvi puta čuti razlog našeg odlaska. Aleksandar i ja za odlazak smo se odlučili ne jednom, već 2 puta. Prvi put to je bilo 2013. godine kad smo krenuli za Kanadu, svako u svoje vrijeme. Začudo tamo smo se i upoznali, a živjeli smo u Hrvatskoj i samo 2 km udaljeni. A drugi put, 2015. godine, kad smo kao par krenuli za Švedsku. Ja sam se prije svega odlučio da želim isprobati nešto novo, da vidim svijet iz druge perspektive. Dok sam bio mali, mislio sam tu gdje živim da je to centar svijeta. I kako to da svi ne pričaju moj jezik? Dok sam bio mlađi, bio sam povodljiv u društvu. I rijetko kad sam bio drugačiji, iz nekog razloga da ne budem neshvaćen ili odbačen. Često bi pristao nešto raditi, samo da bi imao osjećaj da negdje pripadam. To nije bilo ništa krivo ili loše, to je samo bio proces odrastanja u to doba. Volim reći da sam radio najbolje što sam mogao u datom trenutku. Iako sam danas svjestan da neki moji postupci nisu bili ispravni. Kao na primjer ismijavanja nekog. Ne znam da li sam se ikad smijao na vlastiti račun. Mislio sam da to nije cool. Ne znam da sam ikad pokušao biti cool na način da budem ljubazan, velikodušan ili ponizan. Ako da, jako rijetko, jer tad sam mislio da to uopće nije cool. Ali sa druge strane sad znam da nije kasno da sve to ispravim. Da živim na način da za niti jednim trenutkom ne žalim. Imao sam 27 godina kada sam se odlučio na odlazak. Rekao sam si, ide vidjeti šta mogu vani napraviti. Gdje će me to dovesti? I da li usput mogu nešto i zaraditi? Uštedio sam prije puta oko $3000 ako se ne varam. I nismo previše razmišljali šta će biti, kako će biti, nego doći ćemo tamo i snaći ćemo se po putu. Na taj korak smo se odlučili moj prijatelj, brat i ja. Prijateljica nam je dala par savjeta kako da se snađemo kad dođemo u Kanadu. Naprimjer, kako da pređemo granicu kao turisti. Jer došli smo bez radne dozvole i počeli smo tamo raditi, iako nismo smjeli. Ne znam uopće da li smijem ja o tome pričati ovdje. Nema veze. Neću sad o Kanadi, zato što današnja tema je odluka o odlasku sa Balkana, točnije iz Hrvatske. Ako bude zainteresiranih, možda mogu u sljedećem videu nešto o tome pričati. Na pitanje koja smo očekivanja imali i šta danas mislim o tome, rekao bi da u ono vrijeme smo imali puno veće očekivanja zato što se priča o ogromnim plaćama od 3, 4, 5 tisuća eura. To je sve napuhano od strane onih koji žele privući ljude takvim naslovima i tekstovima. Žalosno da se želi privući publika na taj način. Evo ja uspijem istinom, ljubaznošću i poštovanjem zainteresirati ljude, te postići da se zainteresirani vrate, jer nije mi je u interesu ulagati ljude. A samim time izgrađujemo prijateljski i dugotrajni odnos, jer meni je u interesu pomoći ljudima sa naših prostora da žive kvalitetniji i bolji život. Uglavnom da se vratim na naše očekivanja. U početku smo mislili da će biti puno lakše naći stan i posao sa engleskim jezikom, a sad znamo da smo imali možda i prevelika očekivanja. Sad kad bi nekom treba preporučiti šta da napravi, rekao bi mu definitivno prvo uči švedski jezik, jer to ti je osnova za sve dalje i bit će ti puno lakše za bilo šta. Da pojasnim, realno, sa engleskim jezikom ako nemaš neko traženo zanimanje, velika je vjerojatnost da ćeš morati početi od slabije plaćenih i fizički napornih poslova, a to nikome ne želi. U stranoj zemlji bez jezika traženje posla i stana nije baš za svakoga. Prije same odluke treba dobro odvagati svrhu odlaska. Da li je egzistencija, zaraditi novac, da li živim u okruženju gdje me niko ne razumije i ne shvaća, ili možda svi su i drugi krivi. Jednostavno treba napraviti listu zašto želim i zašto ne želim otići. I ako se lista sastoji više od materijalnih stvari, vjerujem ideš iz krivih razloga. Materijalna iluzija i najveća zamka koja je stvorena, ona nas samo odvraća do onih stvari koje su bitnije, a to je pronaći sebe, ljubav u sebi, dobro u sebi i djelovati kroz akcije ljubavi. A da me sad u ovom trenutku pitaš da li bi otišao, moj odgovor je ne. Ostao bi jer znam da je moguće i doma, ako se čovjek usmjeri u nešto do čega mu je stalo. Kad bi barem svako našao svoju svrhu, ne bi uopće bilo bitno gdje se nalazimo i zašto se nalazimo tu gdje se nalazimo. Jer jedna stvar je sigurna, sebe uvijek i svoje misli nosimo sa sobom. Od toga nikad ne možemo pobjeći. Kako je Švedska djelovala na mene od samog dolaska ovdje? Ja sad znam da je meni ovo trebalo da pronađem sebe prije svega i svoju svrhu. Na tom putu sam odlučio da ne krijem druge što je tako kako je. Niti roditelje, školu, društvo, vladu, a niti poštara koji mi zvoni u 10 ujutro, ja spavam kao magarac. Kriv sam si bio samo ja, jer nisam preuzeo odgovornost za ono što mogu kontrolirati, a to je moj život.
Previše sam brinuo za stvari koje ne mogu kontrolirati. To je moja greška. Da ponovim, jer stvarno mislim da je važno. Previše sam brinuo za stvari koje ne mogu kontrolirati. Tada to nisam znao, ali sada znam. Da sam to tada znao, možda ne bi ni izlazio iz zemlje. Već bi se odmah nakon srednje škole bacio na učenje onih stvari koje ja volim i čim prije počeo živjeti svoju strast. Ali opet, da li bi se to dogodilo, taj moj preokret u glavi? Ali ono što danas znam je da nema zapravo krivog puta. Nego šta god da se odluči, to je pravi put za svakog pojedinca. Shvatio sam da ne treba slušati isključivo razum i racionalno, već ono što mi srce govori. Jer samo ja znam koji je pravi put za mene. Samo ja, nitko drugi. Ja sam osjetio da želim otići i to sam napravio. Po putu sam naučio neke stvari koje doma možda ne bi naučio, a to je da cijenim ljude bez obzira koje su boje, opredjeljenja ili kulture. Jer na kraju krajeva svi smo mi isti, samo drugačije odgajani. Po putu sam naučio da ne osuđujem, iako mi se i danas desi, ali često se svjesno sjetim, opet osuđujem. Ma tko sam ja da to radim? To nije moja stvar. Imam tu prvo sebe da dovedem u red. Naučio sam da poštujem novac i da ga više razumijem. Fascinira me zapravo kako se neki ljudi emocionalno koriste novcem. I zapravo, odrasli znaju biti gori od djece, jer njihove igračke su skuplje. A i greške koje radimo, kupujući glupe stvari kako bi impresionirali druge, te se time dovodimo u neobjašnjivo glupe kredite koji nas guše, te nas drže na lancu godinama. Da samo znamo koliko vrijedimo, taj novac uopće ne bi bio toliko važan da se pokažemo i ne bi toliko trošili da bi opravdali svoj trud i vrijednost, već bi racionalnije novcem upravljali. Ali ajde, svako uči svojih greški, zar ne? Ali važan je taj balans racionalnog i emotivnog u svemu. Još jedna važna lekcija koju sam naučio je da želim i trebam više griješiti. Jer griješiti uopće nije loše. U kojoj sam zabludi živio jer me škola naučila kroz presmiješan sistem ocjenjivanja da je loše griješiti. To ocjenjivanje samo emotivno uništi sav potencijal i talent djeteta. I svih tih greški sam samo učio i zapravo stvorio želju za još većim učenjem. Svaka greška mi je bila prilika da naučim nešto novo. Ali ono što je još bitnije od samog učenja je akcija i primjenjivanje naučenog. To je zapravo ključ svega, primjenjivanje naučenog. I tu mi je ideja da krenem sa ovim kanalom jer zapravo s time izlazim iz svoje zone komforta. Jer ja sam kao introvert stavio si u glavu da je meni super sam sa sobom, a zapravo sa drugima je još bolje. Da li se sve to isplatilo? U našem slučaju da, i to iz više razloga. Prvi moj najvažniji razlog je bila to što sam upoznao sam sebe i ono što želim u životu. Sad točno znam kojim putem želim ići, zato mi je najviše pomogla moja izoliranost od svega. Meni se desila drastična promjena u ljeto 2018. godine. Prestao sam tratiti vrijeme na meni nevažne stvari, u mom slučaju igrice. TV i onako ne gledam 6 godina, tako da je to pomoglo da se maknem od negative i neistinu koju prikazuju. I najveća prekretnica je bila u prosincu 2018. godine, kada sam počeo meditirati 5 minuta dnevno, a o tome ide zaseban video. Druga stvar, ali ne manje važna, bila je izgradnja odnosa sa Aleksandrom. Ja sam bio emotivno paraliziran i nisam znao pričati o emocijama. Imali smo teških trenutaka i moje nerazumijevanje znalo samo pogoršati cijelu situaciju. Zato i kažem da je balans racionalnog i emocionalnog veoma važan. I danas smo si najbolji prijatelji i partneri, jer sve si možemo reći i o svemu možemo pričati. Znamo si naše slabosti, a i naše jake strane. Pomažemo si da te slabosti zajedno svladamo i o njima otvoreno pričamo, kako bi išli još jedan korak naprijed u našem odnosu. Sve se može ako postoji volja. I treći razlog je bio zaraditi što više novaca u što kraćem vremenskom periodu. Kako nismo znali stvoriti ništa svoje, jedino što smo znali je raditi svojim rukama, na taj način zaraditi i uštedjeti. Kako bi kad nam dođe ideja, mogli investirati u nju. Od početka smo govorili da nećemo kupovati stvari koje nam odnose novac, kao što je automobil koji nam ne treba, a ogroman je trošak. Ovdje pogotovo, jer u samu kupnju automobila, održavanje automobila je okvirno 25.000 kruna godišnje. Mi smo si razvili sistem sa kojim kontroliramo naše troškove. Pored zarađenih plaća u prosjeku 34.000 kruna zajedno, gdje je daleko ispod nekog švedskog para, gdje je prosjek oko 50.000 kruna, mi uspijevamo sa strane stavljati 15.000 kruna mjesečno. Da budem iskren, nismo ni mi u početku znali da li ćemo ostajati u Švedskoj, da li ćemo ići dalje ili vratiti se doma. Jednostavno napraviš se neki kratkoročni
jednogodišnji recimo plan i onda prema tome ideš jednostavno korak po korak. Želim dodati da mi je želja vratiti se kući, jer sve što ovdje mogu raditi, mogu i doma. Samo trebam jednostavno naći način kako. Fokus na to kako nešto doma stvoriti i uživati u tome i biti u svoju familiju i prostor gdje najviše osjećam da pripadam. A sa druge strane ja se divim ljudima koji su odlučili ostati na području Balkana i usprkos svemu odlučili da se bore. Ali doslovno bore, jer drugu riječ za to ne postoji nego borba. I stvarno vjerujem da ćemo jednog dana na tim prostorima puno bolje živjeti nego danas. Vrijeme je zrelo da krene na bolje. A kako bi krenulo na bolje, treba preuzeti odgovornost, te djelovati i vjerovati da je zrelo vrijeme da bude bolje. Jer to je polazišna točka. Prvo pomoći sebi, pa pomoći drugome, pa tako i široj zajednici, pa na kraju i cijelom svijetu. Ja sam sam sebi na prvom mjestu, a i ti sam sebi trebaš biti na prvom mjestu. I tvoja sreća ti treba biti važna, jer ako si sretan sam sobom, bit ćeš sretan i sa drugima. Ukratko ću samo spomenuti neke loše strane odlaska, koje treba razmotriti prije nego što se odlučimo na sam odlazak, jer vjerujem da već znate koje su prednosti ove zemlje. A to su ponekad osjećaj usamljenosti, pretjerana izoliranosti, nostalgija, nedostatak sunca i svjetlosti, društveni život prvih par godina gotovo da ga nema. Naravno, ovisi od osobe do osobe. Moguć osjećaj nepripadanja u ovu sredinu, hladnoća koja teško pada, pogotovo onima koji ju ne vole, poteškoće kod učenja švedskog jezika i uvijek ćemo biti imigranti. U komentaru mi reci da li razmišljaš o odlasku i koji je razlog, pa si možemo međusobno pomoći. A vi koji živite ovdje, slobodno recite ako sam nešto propustio spomenuti. Hvala ti na tvojem vremenu, želim ti sreću i da spoznaš ljubav, a šta ti drugo kažem nego vidimo se u sljedećem videu.